Moj današnji gost u ratu se nije bojao tenkova. U miru je čovjek koji se brine o tome da uspomena na njegov voljeni grad ostane. On je vukovarski branitelj, Damir Plavšić. Dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam sve vaše poštovane gledatelje. Ratno je 1991. godine. Bili ste mladić koji je imao svega 21 godinu. Završavali ste drugu godinu fakulteta, međutim, tada je došao rat. Kako to da ste otišli u rat? Što vas je povelo? Pa tako je, da. 1991. godine imao sam 21 godinu i točno kada sam završio, odnosno položio sam zadnji ispit na drugoj godini veterinarskog fakulteta u Zagrebu, biokemiju, i tada sam nekako jedva čekao da što prije odem u grad Vukovar, jer svi smo slutili da će početi rat, a dužnost nas Hrvata je, barem sam ja tako mislio, bila otići tamo gdje je rat i stati u obranu naše voljene domovine Hrvatske. I tu nije bilo nikakvih puno razmišljanja. Odmah u 6. mjesecu otišao sam, prijavio sam se u pričuvni sastav Zbora narodne garde i eto tako, imali smo opremu i naoružanje, nekakvu osnovnu, to su bile lovačke puške, nešto pušaka iz Drugog svjetskog rata, nešto samokresa, dinamita, bombi, tako da smo na neki način se dosta neorganizirano pripremali za ono što će nas uskoro dočekati, a to je već, znači, 25. kolovoz, kada smo imali prvi obračun sa srpskom neprijateljskom vojskom uz pomoć JNA, gdje smo pokojni Robert Janić i moja malenkost uništili prvi tenk u bitki za Vukovar, i tada je sve počelo. Znači, tog 25. kolovoza, nakon prvog sukoba sa srpskom neprijateljskom agresorskom stranom i nakon uništenja tog prvog tenka, tada su takozvana jugoslavenska vojska zauzeli jedno dominantno brdo koje se zove Pašnjak na ulazu u grad Vukovar, i zbog tog zauzimanja brda mi smo morali formirati takozvani kukuruzni put. I to je od 25. kolovoza, dakle, bio jedini način na koji smo mi mogli komunicirati preko Bogdanovaca, Marinaca, Nuštra i Vinkovaca sa slobodnim, jel da, dijelom naše Hrvatske. I eto, tako je sve počelo. I još nešto o meni. Dakle, sudjelovao sam u obrani grada Vukovara od prvog do posljednjeg dana. Na početku 1.9. bilo nas je samo 1863, ja sam se osobno borio i na sajmištu, dakle, desna supoderica, branili smo jedini zapadni ulaz u grad Vukovar, zatim sam se borio na Priljevu, nakon pada sela Lužac i na kraju u Borovu naselju. I tu je možda bitno spomenuti da kada smo ostali bez streljiva, kada su nas nekako okružili posebno Mitnicu, posebno grad Vukovar i posebno Borovo naselje, nismo više imali izbora, jer ako nemate dovoljno protuoklopnog naoružanja da uništavate tenkove, više obrana nema smisla, tako da su naši zapovjednici u Borovo naselju ispregovarali predaju i uspjeli su dogovoriti da se zajedno predaju civili sa nama ratnicima. I dakle, ta predaja je uslijedila 20.11. Tako da, evo, i ovim putem ispravljam onaj navod da je grad Vukovar bio u potpunom okruženju 87 dana, što nije točno. Grad Vukovar je bio 88 dana u potpunom okruženju, jer smo se mi u Borovu naselju zadnji predali 20.11.1991. godine. Ja sam prošao tri srpska logora, Stajićevo kod Zrenjanina, logor u gradu Nišu i na kraju u Sremskoj Mitrovici. Razmijenjen sam nakon negdje 5 mjeseci, 27. ožujka 1992. godine. I odmah čim sam došao u Zagreb, drugi dan sam se javio na fakultet, zamolio sam ih da mi dopuste da nastavim studiranje. I evo, od drugog dana bio sam redovni student treće godine veterinarskog fakulteta. Kakav je bio vaš povratak u studentske klupe? Jeste li se bojali možda svega onoga što ste proživjeli? Taj fakultet i to kada sam prvi put uzeo knjigu, recimo histologiju ili anatomiju, koja je bila ovako debela,
Morao sam se potpuno koncentrirati na učenje, što je meni zapravo pomoglo jer sam indirektno sve one mučne misli, one strahote nekako stavljao sa strane i koncentrirao sam se na život, kakav žive studenti u gradu Zagrebu, neopterećeni ratom, neopterećeni ničim što je vezano, jel da, za to, jel da, vezano za logore, rat i tako dalje. Tako da meni osobno to jako puno pomoglo jer sam se malo odmaknuo od toga i evo, hvala Bogu da nas sam tu. Nakon svega toga što ste proživjeli, sa 35 godina ste umirovljeni i to ne svojom voljom, tada ste krenuli pisati knjige. O čemu je riječ u vašim knjigama? Ono što nije zapisano, vrlo brzo se zaboravi i nakon već 10 godina kao da se nikada nije ni dogodilo. Tako da sam ja 95. godine već izdao svoju prvu knjigu koja se zvala Zapisi iz srpskih logora. Jer već sam onda primijetio da nigdje se u medijima ne priča o tome što su naši ljudi preživljavali u srpskim logorima, ne piše se baš nešto u tisku, tako da sam imao nekakav unutrašnji poriv da napišem, da to stavim na papir. Malo je toga zapisano baš što su preživljavali ljudi koji su bili cijelo vrijeme na prvoj liniji obrane, koji su svaki dan ratovali. I evo, onda sam napisao ovu svoju zadnju sada knjigu Bitka za Vukovar, Ne plaći moj dobri anđele, u kojem opisujem nekakvih 10 akcija koje smo mi prolazili. Dakle, ono konkretno gdje sam ja bio, ono što sam ja vidio, tako da nitko ne može osporiti bilo što je napisano u ovoj knjizi. Postoje živi svjedoci koji to potvrđuju. I da, i moram samo još najaviti, 2023. godine, znači iduće godine, iz tiska će izaći još 2 moje nove knjige. I evo, bit će to nešto posebno. Do sada nisam nigdje vidio da je napisana knjiga kakva će uskoro izaći iz tiska i bit će zanimljivi komentari na knjigu. Ova knjiga je prevedena i na više jezika, ali nije samo knjiga prevedena na više jezika. Vi ste napravili jednu predstavu koja se pokazuje i u zemlji, ali i u inozemstvu. O čemu je točno riječ i kako ta predstava izgleda i kakve su reakcije publike? Tako je. Ova knjiga Bitka za Vukovar, Ne plaći moj dobri anđele, prevedena je na španjolski, engleski, francuski i njemački jezik. Prije 5 godina sam režirao prvu hrvatsku braniteljsku predstavu, glazbeno-scensku predstavu Bitka za Vukovar, zbog toga jer kada sam izdao ovu knjigu Bitka za Vukovar, sjeo sam i dosta razmišljao o tome kako ovo što je napisano u knjizi približiti djeci i mladima. Jer danas je problem, jer djeca i mladi ne čitaju knjige. Djeca i mladima o Domovinskom ratu ne znaju, nažalost, gotovo ništa, znaju vrlo malo nešto o bitki za Vukovar. I sad, kako djeci i mladima ispričati priču o bitki za Vukovar na njima zanimljiv način? I malo sam čitao, pratio istraživanja i vidio sam po istraživanjima da su djeca i mladi danas, dakle Z generacija, ako se ne varam, one su danas vizualni tipovi. Njih zanima nešto što je dinamično, nešto što se vrti, nešto što se može gledati, a čak i nešto u čemu se može direktno i sudjelovati. I onda sam snimio 3 filma i režirao sam glazbeno-scensku predstavu Bitka za Vukovar i sve sam to skupa objedinio i evo, ubacio sam specijalne efekte zvučne, svjetlosne, mirisne i onda djeca i mladi kada gledaju tu moju predstavu, odnosno gledaju filmove na kojima se prikazuju dinamične scene iz Bitke za Vukovar, a u pozadini iza filma, odnosno iza tih scena, čuje se muški glas koji čita dijelove iz ove moje knjige. I na takav način, dakle, djeca gledajući slike slušaju taj sadržaj u pozadini i zapravo su dobili informaciju kako je nas 1863 branitelja Vukovara zapravo punih 88 dana branilo grad Vukovar u nemogućim uvjetima pod kišom granata kada nas je napadala neprijateljska srpska okupatorska sila koja je brojala između 30 i 40 tisuća vojnika koji su imali na stotine tenkova, a mi ni jednoga, na stotine i stotine komada topničkog raketnog sustava itd.
I onda kad djeca pogledaju moj film i pogledaju tu predstavu, onda odjednom je nekakav šok, jer dobili su informacije za koje nikada nisu znali i nikada nisu čuli da je to bilo tako zapravo strašno kako i jeste bilo. I evo, to je bio moj cilj, znači potaknuti djecu i mlade, iziritirati ih, da oni nakon te moje predstave počnu postavljati pitanja, počnu pitati svoje roditelje, branitelje, čuj, pa daj mi ti ispričaj svoju priču, kako je bilo vama koje ste branili Petrinju, Novsku i tako dalje i tako dalje. Ono što je zanimljivo, vi kad odete u neko drugo mjesto, vi tamo isto imate i kudove koji pjevaju, zar ne? Moram vas još pitati za posljednji projekt koji upravo radite, to je video igra. O čemu je točno riječ? Ako možete ukratko nam objasniti, kada će biti gotov? Može. Dakle, u predstavu sam ubacio i sudjelovanje folklornih sastava djece i odraslih folkloraša. Zbog toga jer želim djeci i mladima koji dođu na moju predstavu približiti tu našu hrvatsku kulturnu i narodnu baštinu koja se nažalost danas zaboravlja i koja nažalost danas izumire. Što se tiče zadnjeg projekta, ja pomažem mladim Hrvatima koji su se okupili oko udruge Cro Game Devs i koji su započeli izradu prve hrvatske računalne ratne igre Bitka za Vukovar, što je, ja osobno mislim, jako dobar projekat. Jer djeca i mladi danas, kako sam već prije rekao, oni su vizualni tipovi. Oni vole nešto dinamično, ali vole nešto i u čemu oni osobno mogu sudjelovati, a to je upravo video igra. I pokušavaju dečki, dakle, napraviti kompjutersku video igru koja će se zvati Bitka za Vukovar i kroz koju će, kroz nekakvih 10 nivoa, zapravo pokazati kako je tekla Bitka za Vukovar u fazama i djeca i mladi kad budu igrali tu igru Bitka za Vukovar, oni će zapravo saznati kako se branio Vukovar, kako je pokojni Luka Andrijanić uništio prvi zrakoplov u gradu Vukovaru, kako su naši momci sa jednim zarobljenim tenkom za pola sata uništili 12 neprijateljskih oklopa, 10 tenkova i 2 oklopna transportera i puno, puno drugih zapravo junačkih dijela koje su činili naši dečki u obrani Vukovara. I sad kad budu napravili tu igru, dalje će ići na izradu druge igre, to će biti igra Bitka za obranu Dubrovnika, pa razmišljaju dalje o obrani Karlovca, Gospića i tako dalje. A onda kad završe Domovinski rat, imaju čak u planu i slavne bitke iz naše hrvatske povijesti. Tako da, evo, mi svi skupa moramo pomoći tim momcima. Oni su mi kazali da 1.1. izdat će prve dvije multiplayer mape, gdje će malo pokazati kako bi te mape u Bitki za Vukovar izgledale i probat će na takav način skupiti nešto novca, jer nažalost danas bez novca ne možete napraviti ništa da bude kvalitetno, a u ovoj igri Bitka za Vukovar jako je važno da budu nacrtani likovi branitelja koji su sudjelovali u određenim nivoima, što je zapravo jako teško i jako skupo nacrtati baš lik čovjeka kako je izgledao prije 30 godina. Dakle, mora biti sve autentično, zgrade moraju biti autentične, sve mora biti onako kako je bilo 1991. I to je jedina igra, dakle, u svijetu koja će biti potpuno po istinitim događajima, gdje će biti branitelji koji su sudjelovali u toj bitki. Ljubav prema domovini je uistinu pokretač svega. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vama i poštovanim gledateljima.